Hrvati su odbili da brane Bosnu. Htjeli su biti u našim tijelima, htjeli su biti u predsjedništvu, u skupštini zajedno s nama, u vladi, čak su imali uvijek predsjednika, premijera vlade i tako dalje, ali nisu htjeli da brane svu teritoriju. Država se brani tako što se brani cijela njena teritorija. Ne može se braniti dio države. Oni su navodno branili hrvatske teritorije koje prije svega ne postoje, jer u Bosni ne postoje i nisu nikada postojali ni hrvatske, ni srpske, ni muslimanske, nego bosanske teritorije na kojima su živjeli i Srbi, i Hrvati, i muslimani, i Jevreji, i Galicijani, i Italijani, i Njemci, i šta ja znam, evo, otiđite u Prnjavor pa ćete naći 20 nacija koje tamo u tom kraju žive. Svi smo živjeli na teritoriji Bosne i Hercegovine i nema u Bosni i Hercegovini ničijih zemalja, osim bosanskih i božijih.